Okićeni gradovi, božićni sajmovi, ukrašene ulice označavaju početak adventa, no on je zapravo puno više od estetskog dojma. Došašće predstavlja duhovnu pripremu za nadolazeći Božić, a jedan od najljepših običaja su ranojutarnje mise, u narodu poznatije kao zornice. Krist je među ostalim nazvan i mladim suncem s visine. Mlado sunce, to je izlazeće sunce, sunce koje izlazi, i idealno bi bilo slavljenje zornica na taj način da zornica započne po mraku, a završi kada sunce iziđe. Tako da jedan simboličan način u skladu sa prirodnim ciklusom izlaženja sunca, jer je naša Euharistija nije samo neko naše ljudsko, da tako kažem, slavlje, to je jedno čitavo kozmičko slavlje, čitavo stvorenje uključeno je u naše slavljenje Boga, pa tako i ti prirodni elementi tekako su dobrodošli za puninu toga slavlja. Došašće predstavlja 4 tjedna pripreme za Božić, a svake nedjelje pali se po jedna svijeća na adventskom vijencu, koje simboliziraju mir, vjeru, nadu i ljubav. Vrijeme došašća se dijeli u 2 dijela, od kojih prvi dio predstavlja pripravu, budnost i nadu, a drugi radost i iščekivanje. Prvi dio je dulji, on traje od prve nedjelje do šašća do 16. prosinca, i kada gledate biblijska čitanja na misi iz ovog prvog dijela do šašća, ona sva govore o drugom Kristovu dolasku na kraju vremena. A onda od 17. prosinca pa do Božića naša se pažnja usredotočuje na onaj dolazak Kristov koji se već dogodio. Ali u jednom i drugom slučaju radi se o Kristovu dolasku. Došašće i zornice ne samo da pripremaju vjernike za Božić, nego i naglašavaju važnost zajedništva i tradicije. U vremenu u kojem užurbani tempo života često preuzima nadmoć, ovi običaji nas podsjećaju na ljepotu dijeljenja, radosti i ljubavi.